Kad bi se ova hala grijala svaki radni dan na neku temperaturu da ljudi mogu ugodno raditi, otprilike 15 do 17 tisuća kuna bi koštalo mjesečno, a sada sa makrokonverterom je taj iznos zanemariv, možda negdje 1000-2 kuna. Vodik više nije izbor, vodik je potreba i vodik će odigrati jednu ključnu ulogu u toj energetskoj tranziciji. Da imamo dovoljno kapaciteta obnovljivih izvora energije danas, iz kojeg bi onda proizvodili zapravo vodik, mi danas ne bi bili u ovome problemu. Ne samo Hrvatska, nego bilo koja zemlja u svijetu. Dok se u zadnje vrijeme suočavamo s naglim rastom cijena energenata, a građani sa strahom iščekuju račune u idućim mjesecima, ovaj poduzetnik i njegov sin kemičar na zagrebačkoj periferiji pomno ispituju svoju inovaciju koju su razvijali punih 10 godina. Stvarno mislim da ne treba neka automatika kod ovog ventila. Riječ je o makrokonverteru peći na biomasu koja istodobno zagrijava prostor, uklanja plastiku i stvara gorivo. Dobili smo uređaj koji u isto vrijeme grije ovu radionu i po istom trošku svaki dan proizvede 15 litara pirolitičkog ulja u jednoj smjeni. Boris se obrazovao na svjetskim sveučilištima. Magistrirao je u Velikoj Britaniji i doktorirao u Južnoj Koreji, gdje se danas bavi razvojem novih sustava za hvatanje ugljika iz različitih industrija, energetike i prerađivačke industrije. U Koreji ne moram nikom objašnjavati što je piroliza plastike. Svi znaju, svi koji su u tom području znaju što je to, ali znaju već šta napraviti ne sa sljedećim proizvodom, nego sa trećim proizvodom, a počevši od pirolitičkog ulja. EHC ćemo uzeti i njega ćemo spojiti kako bi tlačili vodik na oko 400-500. oko 400 bara. To je okej. 500 bara. Padne li strujni i plinski sustav i sve se sruši, spas nudi energija vodika, smatra voditeljica laboratorija za energetska postrojenja na Fakultetu strojarstva i brodogradnje u Zagrebu, profesorica Ankica Kovač. Da su mogućnosti vodika velike, dokazala je na svojim projektima prvog hrvatskog bicikla na vodik, prve hrvatske punionice vodika te osiguranja električne energije u slučaju klimatskih ekstrema i prirodnih katastrofa. Na koji način možemo koristiti vodik? Dakle, jednom kada ga proizvedemo elektrolizom vode, korištenjem obnovljivih izvora energije, mi ga pohranimo u spremnike za korištenje prema potrebi. Dakle, ili u trenutku kada se proizvede, ili ga pohranimo pa ga koristimo u trenutku kada nam treba. Mi proizvodimo i električnu i toplinsku energiju i na taj način mi nemamo popratnih štetnih emisija i dobivamo jedno kruženje vodika u prirodi, dakle od proizvodnje do korištenja i ponovnim vraćanjem vode u proces elektrolize gdje opet korištenjem kroz gorivne članke dobivamo ponovno električnu energiju, vodu i toplinu. Poduzetnik Željko Brigljević 25 godina bio je na čelu utjecajne tvrtke koja je prodavala IT proizvode. Njegov je sin u to vrijeme završavao Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije. Tvrtka je iz godine u godinu gomilala velike količine neupotrebljive plastike, sve dok kućišta tonera poduzetniku nisu postala kamen u cipeli, a njihovo zbrinjavanje vodilo ga je u financijsku propast. Morao se riješiti nagomilane plastike i iz puke nužde rodila se ideja o peći. Najgore je spoznaja kad saznaš da 60 tona neke sirovine ti moraš platiti da bi oni to odvezli u Njemačku, a onda oni od toga naprave puno energije za koju dobe dobre novce. Jel? Dakle, oni su pametni, a mi smo koji uvijek na začelju, pa eto, sve znate. Makrokonverter zagrijava prostore do 1000 četvornih metara i pogodan je za poljoprivredna gospodarstva, obiteljske hotele, različite domove, domaćinstva s više objekata, staklenike, sušare, mala i srednja poduzeća s halama i skladištima. Jednako je koristan na selu, otoku ili u gradskim središtima, a zauzima 12 četvornih metara. Decentralizirani model pirolize plastike puno manje zagađuje okoliš i puno manje troši
po nekoj jedinici plastike u transportu. Ovakvi manji toplinsko-proizvodni sustavi nisu u središtu zanimanja Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Pozornost su usmjerili na vodik i uvrstili ga u strateške dokumente dekarbonizacije Hrvatske i Europe do 2050. godine. U njemu vide velik potencijal i priliku za razvoj gospodarstva Hrvatske. No tehnologije bazirane na vodiku su skupe, jer mreža korištenja vodika nije rasprostranjena. Postojeće plinovode, kaže profesorica Kovač, moguće je prenamijeniti i njima transportirati vodik. To se vrlo jednostavno zapravo napravi. Pošalju se roboti koji onda navuku neki premaz u cjevovode i zapravo vodik u 100% koncentraciji može putovati tim plinovodima, a također moguće izgraditi i posve nove vodikovode koji će onda biti u mogućnosti transportirati taj vodik. I tako za primjer imamo Veliku Britaniju koja je napravila jedan veliki realni eksperiment gdje svojom postojećom infrastrukturom transportira određenu količinu vodika prema kućanstvima i onda ih koristi za grijanje. Brigljevići za svoje gorivo ne trebaju nikakvu infrastrukturu. Ono se nalazi svuda oko nas. Drvne sječke, ostaci namještaja, božićna drvca i plastične vrećice. Gušimo se u vlastitom smeću. Razdvajanje otpada i otkupa ambalaže samo je jedna od mjera gospodarenja otpadom. Njome nismo smanjili odlagališta, a okoliš nam je sve onečišćeniji. Evo, 1, 2, 3, 4, to je nekakvih 10-ak žutih vreća i to jedna prosječna obitelj od 4 člana skupi sigurno u mjesec i pol dana, 2 mjeseca, je li tako? Što vi radite s tim? Dakle, mi te vreće za sad ručno prešamo u ovoj preši i dobijemo ovakve keksiće, jel? Onda ih izvažemo i takvih 20 keksića stane u jedan reaktor i dobijemo, u ovim kanistrima su razne šarže, dobijemo pirolitičko ulje. Zapravo riješite obitelj plastičnih vreća, je li tako? Da, baš da. Ali ja vidim tu i tenisice. Je li tenisice mogu ići u tu peć? I tenisice kad se išredaju mogu se staviti u reaktor i od njih se dobije pirolitičko ulje, da. Pirolitičko ulje zatim mogu upotrijebiti za grube strojeve, brodske motore, stare traktore, agregate za struju ili za daljnu preradu. No, kakve su posljedice piroliziranja na atmosferu? Ovo nije spaljivanje plastike. Ovo je termalni raspad bez prisutstva zraka, odnosno kisika. U ovom procesu mi sve potencijalno loše proizvode hvatamo u obliku kapljevine, pirolitičkog ulja, a laki plinovi koji ne kondenziraju, odnosno ne ukape se, spaljujemo automatski sa velikom primjesom biomase. Danas je nekako još uvijek vlada, iako mislim sve manje, mišljenje da je vodik bomba. Dakle, imali smo u povijesti iz 1937. Dakle, eksploziju Cepelina gdje je zapravo znanstveno dokazano da uzrok nije bio vodik, ali ta fama zapravo koja je bačena na vodik kao bombu je negdje se i danas povlači. Današnji spremnici vodika su na vrlo visokoj razini razvoja. To su vrlo sigurni spremnici koji su testirani na nekoliko desetaka tisuća ciklusa punjenja i pražnjenja pod različitim opterećenjima. Apsolutno nema nikakvog straha niti bilo kakve opasnosti koja bi nam bila onda razlog da se mi ne prebacimo na tehnologije vodika. Nova ekonomska kriza kuca na vrata. Građani se plaše novih poskupljenja i pitaju se kakva nas energetska budućnost čeka. Klimatske promjene su tu i koncentracije i CO2 i temperature samo će sve više i više rasti i zapravo doći ćemo do jedne točke s koje neće biti više povratka. Biće možda u budućnosti teže, sad inflacija koja će buknut, to je nešto dosad neviđeno, ali sve ćemo to proživjeti kao što smo rat proživjeli, tako ćemo i to. Bogati će biti bogatiji, siromašni još siromašniji. Ključ je u pohrani energije. Onaj tko riješi učinkovitu i dugotrajnu pohranu energije, taj će zapravo riješiti svoju energetsku neovisnost.